Podsjetit ću vas na situaciju gdje smo imali odluku Ustavnog suda u predmetu Ive Sanadera. To je potpuno preokrenulo priču u arbitražnom postupku. Jer u jednom trenutku imaš pravomoćnu sudsku presudu na koju se možeš pozivati, u drugom trenutku kada ju je Ustavni sud ukinuo, više nemaš ništa. I tvoj pravni položaj se u tom postupku dramatično i trenutno promijenio. Što se tiče samog propalog vještačenja, glavna državna odvjetnica je jučer rekla da će pred Vrhovnim sudom pokrenuti zahtjev za zaštitu zakonitosti i to podržava. Također, rekla je da se provodi analiza. Tu smo malo zatečeni, očekivali smo da će se to dogoditi malo brže. Očekivali smo da je nakon toliko vremena, kad se zna, ne samo zbog onog što se govorilo u kuloarima državnog odvjetništva, nego i o čemu se pisalo, bilo jasno da određenih problema ima. U krajnjoj liniji, kada smo vidjeli svjedočenje gospodina Kamala, već je neko zvono trebalo zazvoniti na uzbunu. Međutim, meni je najveći problem tamo što glavna državna odvjetnica nije htjela otkriti tko će tu analizu provesti. Rekla je da se radi o zamjeniku, njenom zamjeniku. Na samoj sjednici odbora nije htjela odgovoriti, da li je nakon toga odgovoreno medijima, nisam primijetio, ali to je izuzetno važno znati tko je taj koji će u ovom slučaju predložiti odluku i sve to istražiti. Međutim, evidentno je da se veliki propust dogodio koji može imati pravne posljedice ne samo na kazneni postupak, već može imati i posljedice na arbitražni postupak i može Turudić koliko god hoće govoriti da je jedno kazneno, a da je drugo trgovačko. U slučaju Ive Sanadera i arbitraže INA i MOL vidjeli smo koliko su te dvije stvari isprepletene i kako odluka u jednom predmetu se reflektira na drugi i o kakvim se iznosima u konačnici radi. Tamo su bile stotine milijuna eura, stotine, gdje smo zbog kašnjenja u plaćanju izgubili još desetke milijuna eura samo za kamate. Ovdje govorimo o milijardama.